Halo ljudi, ovo je Hobotnica 1 i danas je novi serijal videa koji ću radit. Proću svaku mapu u Black Ops 2 i za Game Mode Domination i objasnit ću koju ja strategiju koristim i koja je po meni najbolji način za dobiti match domination. I sad počinjemo, prvo da vidimo pregled mape iz ptičje perspektive. To znači postoje do tri flaga, to su A, B i C. Ovisi koji ste tim, se spawnate na A ili na C na početak meča. I meni je najdraže osvojim C flag i onda odmah idem na B flag, jer ako imate sva tri flaga, onda su spawnovi, potpuno se spawnaju čudno svi. Ali ako imate A i B flag ili C i B flag, naprimjer na ovoj mapi, meni je najdraže imati C i B flag, jer znam da će se onda protivnici spawna u ovom crvenom području. To znači to je njihov spawn kad vi imate C i B flag. A kad vaš spawn je ovi vamo zeleni kad imate C, ako imate C i B, to je vaš spawn pretežito ti i malo ovdje oko B. Onda kad uzmem C i B flag, ako sam čak i na A, ja idem, uzmem C i onda kepam B, zato jer mi je draža pozicija iz C, jer je lakše štitit. Jer kad idete, onda idete sa smjerom koji je ovdje sad pokazan. To je meni najdraži put za štiti C i B, jer idem samo ovdje ispod i proću na ovdje i kad god idem ovamo, ovi drugi dio mape gornji skoro potpuno izbjegavam. E, to ćete vidjeti u gameplayu kasnije. Ovo ljubičasto što se ovdje vidi, to je područje kad imate C i B flag gdje se odvija najviša akcija na cijeloj mapi. Tu sam ja najčešće deploya svoj stealth chopper zato jer najviše killove dobijete jer je to kao hit zone. Onda kretanje protivničko. Protivnici kad imate C i B flag se spawnaju ovdje oko A i blizu bazena dole. To znači najčešće dolazi do prema B iz ovdje između ove kućice u koju se može ući, vidite sa strelicu, ili kroz sredinu i odmah na B, ili kroz ovdje dole i onda gore. Ako vi idete sa ovim putanjem koje sam ja pokazao iz C i B, možete, imate cover sa leđi cijelo vrijeme i možete u lobby bilo koga ko tu prolazi, to ćete vidjeti u gameplayu isto. I sad kad sam vam pokazao osnovu gdje se spona ko kad imate B i C flag. Ovo je samo kad se spona ko kad imate B i C flag. Da, primjer imate A i B flag. Mogli bi isti način radi se kreta iz A da B sa donjom stranom. Jer bi se protivnici onda isponali vamo na C gdje je sa ovo zeleno. Jer uglavnom meni je najdraže imati C i B jer mi je nekako to najlakše štititi. I sad idemo na gameplay. I evo nas, sad ćemo u praksi vidjeti sve ovo što sam rekao. Znači, kepa sam ovdje B. I sa tim što je ovo bio skoro sami početak meča. Imali smo... Počeli smo iz A flaga, išli smo dole na B. I sad smo kepali sva tri, što nije baš pametno, ali moj tim se odlučio, eto, da hoće kepat sva tri. I sad sam ja samo čekao kad će do protivnici kepa određeni flag da znam gdje će da se spawnat, pa sam malo se vrtio ovdje okolo da vidim točno gdje će ni bi spawnovi. I izgleda osvojili su nazad ovaj flag. I ovdje me malo zezao i drona. I killstreakovi koje koristim su UAV, counter UAV i stealth chopper. Šta je, jer UAV, counter UAV vašemu timu i vama masu pomaže, da vas stealth chopper može za domination učini čudo, da štiti cijelo područje svo vrijeme dok je na polju. I vidite, spawnovi su apsolutno po cijeloj mapi momentalno, jer imamo... Evo ga, sad će da se odnormalite, evo sad ste odmah vidjeli na mapu, spawnovi su odmah normalni kad su kepali oni treći flag. Evo moj stealth chopper. Uglavnom, držim se uvijek onih rubova koji sam vam pokazao, ovi ovdje uvijek, ovi vamo komad jer mi ima najviše kavera i nisam nikad toliko izložen. I ubrzo ću ići tamo osvojiti donji flag da zaminim spawnove, ali sad momentalno štitim ovo ovdje. Najbitnije je dobro štitit flag kad ga osvojite, kad imate formaciju koju želite imati.
Evo ga, sad smo zamijenili s flagove, moj tim je osvojio donje, sad ću ja osvojiti sredinu. Moj stealth chopper uništava protivnike. I uvijek se isplati prvo pogledat ovdje gore iza ovega malega kavera. I ova dva kamena ovdje su dušu dali za stat ovdje sa njih, jer nikad niko vas ne može ubiti ako se iz ove leđe vam dolazi. Malo žete iz njih izviri vanka i ubi protnika bez problema. I sad to dolazi ona moja taktika, kepon opet nazad ovaj flag. I onda ću štitit ovaj C i B flag sa onim kako sam vam pokazao na početku. Čak i ako vam tim nije ništa posebno sposoban, vi sami možete, ako ste dobar igrač, dobiti partiju čisto sa tim da štitite od ta dva flag. I nažalost, ostao sam bez metki ovdje. To će me koštat glave, a oružja nisam našao za skupit. I moj tim je izgubio OPB flag, ali evo vratit ću ga sad nazad. Vidite kako me spawnalo na sve mape, zato jer smo imali ova dva flaga sa obe dvije strane me spawnalo na sve mape. Jer to, ne znam gdje ćete spawnati, staviti jednostavno onda nigdje. Evo sad sam pokazao ovo, ovdje ovdje stup koji vas brani od protivnika, izvijete vanka i bum. I ovo će sad biti kraj prve runde. I to je čista pobjeda. Evo druga runda. Idem odmah za uze flag. Gledam ovdje ima koga, imate dobar pregled iz onda gore, samo pazite da vas snajper ne skine iz druge zgrade, opet ovo ovdje pozicija. Gledam njemi ko možda dolazi, ali najčešće dolazite iz vamo gore jer nije tamo flag i tamo nije sad spawn. Sad imam spawn pod kontrolom, oni se sad spawnaju u području njihovog flaga, ako niko od mojih ne kepa sad ti flag. Mi stealth chopper stavit ću ga sad naviše ovdje bez zastave. I sad samo trebam štitit flagove, tako da je moja ekipa izgubila opet dolje i sad opet se s donjega flaga spawnam, sad će ga opet vratit nazad. I kad stavite stealth chopper na mapu, to se isto zna dogodi katastrofa sa spawnanjem jer stealth chopper prebrzo ubija protivnike. Brzo ubije protivnike, onda isto ne zna točno spawn sistem gdje će ih spawnat, ali nije toliki problem kada vidite toliko količinu kile. Sad imamo opet naša dva flaga i oni imaju svoj nazad. Sad su se svi protivnici došli kepa dole flag. Idem sad provjerit dole C. I opet ostajem bez metki. Sad ovdje opet ide obrana na ovaj B flag. Uglavnom, ova strategija se samo radi o tome da štitite dva flaga i trebate, možete domination u Call of Duty sami pobjediti čisto ako ste dobar igrač, jer dosta je jedan igrač sposoban da dobije cijelu ekipu ako zna mapu i ako zna kako se treba kretati da bi se izbjeglo protivničke igrače. I sad postavko od UAV, counter UAV i ovega stealth choppera ste i nevidljivi, vidite protivnike i uništavate protivnike. I vidite kako se stalno krećem uvijek uz rub, da znam da je jedna strana mene uvijek, da nema na njoj protivnik. Uvijek se kreće na način da su mi leđa ili bar lijevo ili desno od mene uvijek zaštićeni, da imam šta manje broj strana misli na koji će mi biti protivnik. I ovo je sad ovdje bilo malo
nespretno. Ja nas opet nazad, sad protivnici pokušavaju, osvojili su C flag. Ja ga želim nazad jer sam rekao to mi je najdraži flag, ali moja ekipa nije baš bila solidarna sa menom skupa, pa sam sam sve trebao radit. Ovi snajper se zbunio, isto koliko sam se ja zbunio, imao sam sreće ovdje. Naletio na drugoga. I ovi su nestali negdje, ali na veze, opet ću vratiti nazad C-flag. I to bi bilo to. Tako, nadam se da vam se svidio video i da ste naučili nešto o Dominationu i ovoj mapi. I ako vam se svidio, ako vam se svidio video, stisnite like, ako niste subscribe-ali, subscribe-ajte. I ima još dosta dobrih videa koji će do u budućnosti. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi i hvala na gledanju.